Profesor Surčić, zahvaljujem vam što ste nekoliko trenutaka uhvatili za naš portal Terako News. Na početku čestitke, ovih dana je obznanjeno da ste dobili jednu posebnu nagradu, Ivana Filipovića, nagradu za znanost, umjetnost i visoko obrazovanje. Da, evo, hvala vama što ste me pozvali, što ste primijetili i što se vaš portal bavi baš životnim stvarima i onim vrijednostima koje nisu svakodnevno otrcane, pa se bavi znanošću, umjetnošću i tako dalje, i da miče politiku svakodnevnog života, jer ona zasiti čovjeka i tako dalje. Evo, dobili ste pravu informaciju, ja sam isto tako doznao sa portala da sam primio tu prestižnu nagradu, zahvaljujem onima koji su me predložili i zahvaljujem koji su imali povjerenje u mene, ali evo, pretpostavljam da je iza toga stoji stvarno ogroman rad u tom području prosvjete, znanosti i umjetnosti, odnosno visokom školstvu. I što reći, što ona osobno znači za vas? Znači zapravo potvrda da taj rad se isplati kad neko drugi primijeti, a da taj nagrada nije politizirana, nego je stručna, znanstvena, osobno rad okruženju u kojem živim, na fakultetu, s djecom, sa studentima, da je ona proizišla iz tog jednog prirodnog slijeda, a ne neka naručena nagrada gdje se to u nekim političkim krugovima odvija i tako dalje. Ko stoji za nje? Tko je dodjeljuje? Dodjeljuje Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa, odnosno povjerenstvo je državno koje je imenovano od strane Hrvatskog sabora, tako da je to, ima nekoliko faza da dođe do te nagrade, pa i nije lako, obzirom da znam slučajno taj postupak. Evo, zahvaljujem se, kažem, predlagateljima, oni su prepoznali da bi ja to mogao dobiti, stvarno sam, evo, dobio. Obzirom da ste sveučilišni profesor, bavite se i glazbom, umjetnošću, na jedan način ste 100% javna osoba. Kako se čovjek osjeća kad drugi prepoznaju vrijednostne kvalitete i nagrade vas za vaš rad? Evo, to je jedna komunikacija koja bi trebala biti i veća u stvari, da čovjek što radi da bude svaki posao javan, pa i moj je javan, tako da bi pozvao i ostale koji su manje primjećeni, da i oni iziđu na površinu, da ne dobiju samo nagrade tih javnih ljudi i tako dalje. Vjerujem da ima puno vrijednija koji nisu prisutni, a trebamo doći do njih. Vjerujem da ima velika snaga u tim ljudima i trebamo njih izvući na površinu, da podijelimo kvalitetnom komunikacijom, kao što i vi radite preko svog portala, jednom komunikacijom biti otvoreni prema svima. Izdali ste nekoliko knjiga, slikate, pišete pjesme. Gdje to sve skupa čuči u vama? Pa slušajte, najsretniji čovjek kada radi ono što voli. De facto, ja sam čovjek blizak umjetnosti, ne kažem da sam neki umjetnik, ne znam ja, to će drugi reći i kritike, recenzije, međutim imam zadovoljstvo, evo i rezultat, zato što radim ono što volim. Volim glazbu, volim slikarstvo, volim umjetnost, a evo, prisutan sam u znanosti koliko mogu, i tu imam neke rezultate i kažem, potvrda mi daju i studenti, jer sa njima razmijenima dnevno, a kad su oni mladi, daju vam zalete poleta, da zajedno sa njima doživite tu neku zadovoljstvo i razmjenu, tu komunikaciju, suvremenu i tako dalje. Za kraj recite nam koliko prema vašem razmišljanju znanost, visoko obrazovanje i općenito ulaganje u znanje znači za naše društvo koje je još uvijek u nekim tranzicijskim prostorima? Da, evo, to je pravo pitanje. Naime, počet ću to odgovor na sljedeći način. Ima jedna stara mudra izreka koja kaže otprilike ovako. Svi problemi se rješavaju znanjem. Ko ne vjeruje, neka proba neznanjem. Dakle, evo, nažalost, mi smo okruženi u takvoj situaciji da još znanje nije jedna iskrena vrijednost koju treba poštivati, a mi mislimo, koji radimo u obrazovanju i znanosti, visokom obrazovanju, da smo mi proizvodnja, a ne potrošnja, jer proizvodimo nova znanja